iz ovog lijepog uvoda što reći nego poštovana publiko, dobar večer. Prije svega i prije samog početka ovog tradicionalnog božićno-novogodišnjeg koncerta želim vam čestitati Božić i sretnu i uspješnu novu 2024. godinu. U ime svih članova kulturno-umjetničkog društva, organizatora večerašnjeg događaja, kao i u svoje osobno ime. Za naš KUD dr. Antun Barac sljedeća je godina jubilarna godina. I za njih će biti punih 45 godina aktivnog djelovanja kroz brojne sekcije, tako i kroz brojna gostovanja i nastupe. Društvo je kako u Grižanama, tako i u cijelom Vinodolu i šire, okupljajući mlade i one malo starije, pokušalo zadržati i prenijeti glazbu, kulturu i tradiciju svoga kraja i naše lijepe, drage nam Hrvatske. U društvu su djelovale brojne sekcije, međutim, tamburaška sekcija je od samog početka pa do danas pod vodstvom Vladimira Perjuna. Od travnja ove godine djeluje i vokalna skupina kojoj je težna njegovanje kako tradicijskih napjeva, tako i popularnih pjesama. Vokalnu skupinu vodi maestro Jadran Matešin. Predajmo se, dakle, zvucima tamburaških virtuoza i glasovnim izvedbama vokalne skupine. Uživajte, ljudi. Thank you.
Thank you.
vizavi Božića, ja sam neki dan čujen ovdje u predbožićno vrijeme, predblagdansko, da jedan pasić došao poli psihijatra i leži na postilji, sav se ovako trese, a psihijatar ga tješi. Ma oni su van mislili purica, a ne pudlica s mlincima. Sad ću vam jedno ovako, malo gledam kako danas ovaj Božić se manje ima taj neki vjerski karakter, a sve više taj nekako konzumeristički, sve nam nešto serviraju preko televizije, te nekako ove serije, filmi, kupi ovo, kupi ono. Pa sam se spametio da napišem jednu čestitku, jednu pismicu, kao je u biti kritika na to sve skupa što nam se pomalo svimi događa. Na badnje večer mi smo kitili jelku, lampice svijetlile su u tihoj noći, poslije zajedno smo gledali telku i čekali pola noći. Bio je sam u kući prvi dio, drugi je dio prošli tjedan bio. Onda ko vadis Ben Hur, popušta mi mjehur, čekaju kolačima, znate što to znači. Orihnjača, makovnjača, pekmezača i mađarske staze, jako mi je žao oni koji na liniju paze. Nek ste živi mi i zdravi, nek se uvijek Božić slavi u miru. Purica i mlinci, roditelji klinci, mali Kevin baka djed, zeznuo sam redoslijed, ali kakve veze ima, želim sretan Božić svima, ma važno je da rimaš tima, želim sretan Božić svima. A onda sam, kako imam doma dicu, dobro sad su već malo i veći, ali kad su bili mići, onda sam ja volio njimi ovako smišljati te pismice, i onda kad vidim ovoga Bolfa s onom bradinom do zada, ajde ti, se sitim jedne svoje pjesmice što sam napisao dici ovako gre. Preko neba sobovi, saonice buku, razdragano i dječici, srca jače tuku. Evo stiže djedica, darove nam nosi i njemu u bradi pahulje u kosi. Noća snijeg je pao i za me ostaze, kako ćeš nas naći, dragi djeda mraze? Ne brinite dječice, začuo se glas, ako ste mi dobri bili, naći ću ja vas. Ne brinite dječice, naći ću ja vas, jer ja nisam bilo tko, ja sam djeda mraz. Oh, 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 oh. A kad noć se završi i kad svane zora, cijela se obitelj skupi ispod bora, pjevaju se pjesme, darovi se dijele, čestita se Božić i svi se vesele. Noća snijeg je pao iza me ostaze, kako ćeš nas naći, dragi djeda mraze? Ne brinite dječice, začuo se glas, ako ste mi dobri bili, naći ću ja vas. Ne brinite dječice, naći ću ja vas, jer ja nisam bilo tko, ja sam djeda mraz. O, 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 o. Hvala malika. E, sada iznenađenje večeri. Muška klapa, Sveti Jakov, na čelu DAX, iz Jadranova, djeluju kao sekcija pri KUD-u Martin Matetić od rujna mjeseca prošle godine. Društvo od svojeg osnutka do danas okuplja razne profile glazbenih amatera.
Trenutno je u društvu aktivan mješoviti pjevački zbor i muška klapa. Naši gosti večera su trenutno jedina muška klapa na području grada Crikvenice, klapa Sveti Jakov, pod umjetničkim vodstvom Frane Frlete. Klapa broji 9 članova, raznih zanimanja i dobi, kojih veže velika ljubav prema glazbi i klapskom pjevanju. Muška klapa Sveti Jakov. Uživajte. Morani neba donješe klase narodom, Isuse radi spasenje plodi porodom, Isuse radi spasenje plodi porodom.
Thank you.
vozači, cijenjeni voditelji, Vlado, gospodin Jadran, Ante, kojeg večeras vidim da nema, ja vam od srca čestitam, priredili ste jedan prekrasan koncert. Vjerujem da se i publika sa mnom slaže. Molim jedan pljesak za svih. Naravno, svaka riječ i oduzimanje vremena za njihov nastup je štetan, tako da će biti vrlo kratka. Htjela bih vam prije svega čestitati i u svoje ime sretan Božić, zaželit vam uspješnu, veselu, zdravu i radosnu sljedeću godinu. Nek bude uspješna, barem kao i ova, ako ne i bolje. Htjela bih se zahvaliti našoj direktorici turističke zajednice, gospođi Alenki Spoja, koja nam je uvijek tu negdje u suportu i hvala na dobroj suradnji. Ako se okrenemo u ovoj godini malo unatrag, brzinski, evo, oni su zapravo najbolji pokazatelj za sve ono što smo cijelu godinu radili. Imamo, znači, pored orkestra i školu tambure, koja večeras, čiji zapravo članovi večeras nisu mogli nastupiti. Šteta je što u toj školi nema možda malo više polaznika, ali ćemo se potruditi da to do godine svakako bude. Imali ste priliku, naravno, orkestru ne mogu ništa pričati jer oni zapravo svojom odranom i svojom svirkom sve govore. U travnju se osnovala pjevačka skupina, evo, na koju smo svi, vjerujem, jako ponosni jer su u vrlo kratkom vremenu napravili jako puno uspjeha. Bravo, cure! Ono što smo još na neki način krenuli s jednom sekcijom s kojom bismo htjeli malo baviti se pisanjem, jer znate i sami da u Grižanima ima tako puno ljudi koji pišu, koji su izdali knjige manje, veće, kraće, duže, naravno. Njegovanje našeg lipog ča. Sekcija je u povoju, odnosno ja se nadam da će do godine doći u punom sjaju njihov rad. Još jedan put se zahvaljujem svima. Nakon koncerta pridružite nam se da se svi zajedno oprostimo od ove lijepe. I neka nam sljedeća bude još ljepša. Hvala što ste došli i uveličali, naravno, naš božićno-novogodišnji koncert i ponovio se. Izvolite!